Inače sam profesorica engleskog i njemačkog, pa će i neke aktivnosti koje ćemo danas zajedno raditi u ovoj radionici u sljedećih 45 minuta biti malo vezane i uz engleski. Radim u 9. gimnaziji u Zagrebu gdje sam te neke aktivnosti do sada provela i provodim. Pa najprije bih vam na početku ovog našeg zajedničkog druženja bih vam također rekla nekoliko kratkih crtica o povezanosti e-twinninga i Erasmus Plusa i kako oni omogućuju i učenicima i svim odgojno-obrazovnim djelatnicima različite mogućnosti suradnje i profesionalnog razvoja. Dakle, prvo što ćete napraviti kad dođete na e-twinning, ako već niste, onda je to svakako registracija, a nakon što se registrirate imate mogućnosti brojnih profesionalnih aktivnosti gdje se možete stručno usavršavati online, a također postoji brojne mogućnosti profesionalnog razvoja uživo. Zapravo sada u ovom trenutku zbog situacije nažalost i ne, ali prije nego što se ova situacija dogodila bilo je puno takvih mogućnosti i ja vjerujem da će uskoro opet biti različitih tečajeva, konferencija, seminara uživo na kojima ćemo moći sudjelovati. Već ste čuli informacije kako pronaći partnera na e-twinningu, a isto tako kad nađemo partnera kako započeti projekt. Nakon što ste realizirali sve vaše aktivnosti koje ste osmislili u vašem projektu, svakako se prijavite za nagradu i za priznanja koja se dodjeljuju na e-twinningu za uspješne projekte, a nakon toga tu su i druge mogućnosti. Tu sad dolazi Erasmus Plus i tu imate mogućnost prijave na natječaj. Vidjeli ste sigurno ove male ikonice Wi-Fi-a, to znači da je sve moguće raditi online, što smo i sada vidjeli tijekom ovih zadnjih mjeseci, no međutim, uz Erasmus imate i prilike susreta uživo, tako da vaši učenici koji sudjeluju u projektu mogu zaista i upoznati svoje partnere, ali i za sve nas odgojno-obrazovne djelatnike imamo različite mogućnosti za mobilnost, ne samo za učenike, nego i za učitelje, nastavnike i sve odgojno-obrazovne djelatnike. A također još jedan mali aviončić ovdje koji nam omogućuje pohađanje različitih tečajeva, aktivnosti poučavanja i stručne prakse. I ja se nadam da će to isto ubrzo biti i uživo. A do tada imamo brojne mogućnosti online suradnje da zajedno s našim kolegama iz cijele Europe učimo s njima, dijelimo naša iskustva i surađujemo. I ova grafika koju sam vam ja prikazala je grafika koju su napravili naši kolege u britanskom e-twinningu i vrlo rado su nam je ustupili, ja sam je prevela i evo, htjela sam prikazati vam danas na ovom konferenciji da istaknem koliko je lako, jednostavno, a i usto je iznimno važno surađivati s našim kolegama diljem cijele Europe ili svijeta, ako želite, i koliko nam e-twinning i Erasmus Plus to omogućavaju. I to, takva suradnja je posebno izražena i među nama e-twinning ambasadorima. Mi smo vanjski suradnici Agencije za mobilnost i programe EU. Sastajemo se, ako to okolnosti dozvoljavaju, uživo, ako ne, onda i online. Ali ono što svi mi radimo sa izrazitim zadovoljstvom je podrška koju pružamo svim korisnicima e-twinninga u Hrvatskoj, a i šire. Što smo i pokazali ovog proljeća kad smo osnovali grupu na e-twinningu, e-twinning HR ambasadori, doma koji će biti tako ljubazan da podijeli ovu poveznicu s vama, ako je već nemate, koju smo organizirali upravo kako bi bili podrška svim učiteljima tijekom nastave na daljinu.
I ta grupa koja je zaživjela u trećem mjesecu 2020. i dalje nastavlja svoj aktivan život i dalje nastavljamo sa brojnim aktivnostima koje smo proveli. Na primjer, u ta 3-4 mjeseca ovog proljeća održali smo 42 webinara, 2 Twitter diskusije, nekoliko Teach Meet susreta, brojne kave s ambasadorima. Sveukupno 2500 sudionika je sudjelovalo na našim aktivnostima. Sve ove webinare smo snimili i oni se nalaze u našoj grupi, pa ih možete pogledati u vrijeme kad vam to najbolje odgovara. A osim ovih webinara, u toj grupi ćete naći brojne druge materijale koje vam mogu koristiti za nastavu, kao što su, na primjer, upute i primjeri uporabe različitih digitalnih alata, pa zatim kako napraviti video lekciju ili kako vrednovati učenike u projektnim aktivnostima. A također postoji i jedan određeni broj projektnih kompleta. To su provjereni, testirani e-twinning materijali koje možete preuzeti kao takve i koristiti u razredu, a možete ih prilagoditi na način na koji to na vama i vašim učenicima najbolje odgovara. Jer danas u ovoj školskoj godini i dalje nismo u onom starom normalnom kako je bilo prije ovog proljeća. Mi smo se vratili na nastavu, nastava i dalje traje, ali ona je sasvim drugčija, pa čak i za nas koji radimo uživo. I zbog socijalne distance, zbog brojnih propisa koje moramo poštivati, nije više onako jednostavno kao što je bilo. Neki od nas su online cijelo vrijeme ili možda samo jedan dio vremena, a po meni je ovaj oblik hibridne ili mješovite nastave najzahtjevniji, jer zahtjeva da učenici u isto vrijeme budu i online i u učionici. Dakle, da učitelj može raditi na način da su i jedni i drugi učenici aktivno uključeni, za što je naravno potrebna i dobra digitalna tehnologija, ali čak i kada je nemamo, mi se uvijek snađemo i uvijek nastojimo naše učenike uključiti da budu aktivno angažirani u nastavi. E sad, postoje brojni digitalni alati koje možemo koristiti i u našoj učionici kad smo fizički s učenicima prisutni, ali moramo poštivati socijalnu distancu za online i za hibridnu nastavu. I brojni alati koje svi mi koristimo, koji su nam korisni i dobri za rad s učenicima, i ja ću ih uskoro neke od njih s vama podijeliti, ali bih prije toga vas zamolila da na ovu ploču koju će Domagoj sad staviti u chat, vi stavite jedan ili više alata s kojima ste jako bili zadovoljni u bilo kojem od ova tri modela. Dakle, vidite da imate ovdje na slici jedan screenshot gdje možete klikom na plus ikonu otvoriti jedan papirić i onda na taj papirić samo napišite naziv alata. Imamo tri kolone. Dakle, jedna je za ovaj fizički razred, ali sa socijalnom distancom, jedan je za online razred i jedan je za hibridni ili mješoviti razred. A ja ću sada se malo odmaknuti od ove prezentacije i otići na tu ploču koju sam s vama podijelila i nadam se da već imamo neke papiriće imamo, evo, za online nastavu kažu naši kolege da je dobar Viser, Book Creator, Mentimeter, a za hibridnu se pokazao izvrstan Genially, zatim je tu, samo malo da ovo pomaknem, tako, Nearpod, Formsi su tu, Mentimeter. Evo, zanimljivo je također i gledati da neki alati koje ste predložili za online kod nekih kolega budu vrlo korisni i u fizičkom razredu u socijalnoj, kad imamo, moramo paziti na socijalnu distancu. Izvrsno, baš krasne ideje dijelite s nama i nastavite tako dalje. Evo, i ja bih odmah rekla da je ovo jedna ploča Idea Boards koju koristim s učenicima i u sva tri modela
i kad su fizički i online i mješovito, pokazala se izvrsna, iako ima nekih nedostataka jer jedni drugima mogu brisati, pa onda moramo biti pažljivi, ali u principu izvrsno služi za podjelu mišljenja i za različite druge aktivnosti, a može više kolega sudjelovati. Evo, to će biti otvorena ploča, pa možete dodavati još alata, a poslije to onda možemo iskoristiti za istraživanje i vidjeti koje bi mogli koristiti u razredu, a koje još ne koristimo. Hvala vam puno, imat ćemo još nekoliko ovakvih interaktivnih aktivnosti, a ja ću se sada vratiti na našu prezentaciju i reći vam nešto više o alatima koje ja koristim u svojem razredu i o, budući da je tema ove godine upravo klimatske promjene na e-twinningu i da ako ste sudjelovali na Europskoj e-twinning konferenciji ili ste pratili stream, mogli ste čuti jedan izuzetan projekt osnivača Kuna Timmersa, koji je sada već u četvrtoj godini ili petoj, koji je pokrenuo taj projekt Climate Action još 2016. godine, a ja sam imala tu sreću i čast uključiti se u njegov projekt u drugoj godini postojanja projekta. To sam učinila četvrtim razredom tadašnjim i ta četiri tjedna smo isključivo radili samo projektne aktivnosti za ovaj projekt i učenici su bili oduševljeni ovim načinom učenja i poučavanja. Imali su otvorene ruke, istraživali su o klimatskim promjenama u Hrvatskoj, osmišljavali aktivnosti, koristili smo OneNote, a za prikaz rezultata Sway, koji se i danas nalazi na stranicama projekta iz 2017. godine. Koristili smo Padlet, koji također sigurno sam mnogi od vas koriste za izražavanje mišljenja, a također i suradnju, surađivali smo sa školama iz cijele Europe, a također i iz drugih zemalja. Zatim bih vam isto tako htjela nešto reći o jednom projektu koji sam osmislila o plastičnom zagađenju, a koji sam pripremila da je u obliku jelovnika. To je baš pravi restoranski jelovnik koji ima tri dijela, ali sam umjesto hrane stavila aktivnosti za engleski na temu plastičnog zagađenja. I učenici ovako moraju napraviti. Znači, u predjelu imaju tri mogućnosti, tri aktivnosti koje moraju napraviti. Dakle, ovdje nema izbora, oni to moraju napraviti. A zašto? Zato što su to vrlo jednostavne, vrlo kratke aktivnosti i osim toga te aktivnosti uvode učenika u samu temu. Tu sam koristila alat H5P. I da učenici nisu samo pasivni gledatelji videa, upotrijebila sam interaktivni video sa pitanjima, tako da su u tih 5 minuta koliko traje video morali odgovoriti na neka pitanja. Zatim sam koristila jedan alat za prilagodbu teksta, budući da sam koristila originalni tekst sa Europske komisije o plastičnom zagađenju, a učenici nisu toliko, recimo, imali bi problema s razumijevanjem, onda sam koristila odličan alat za Engleze, evo, Revertify, koji možete prilagoditi razinu teksta, razinu vokabulara, težinu vokabulara. Zatim je tu također bio jedan mali alatić koji se nalazi online, kalkulator potrošnje kojim su oni morali izračunati koliko troše plastičnih proizvoda. To je bilo predjelo i to je bilo obavezno, a što se tiče glavnog jela, tu su mogli odabrati i naravno raditi u timu i, na primjer, napraviti anketu i predstaviti rezultate u infografici, osmisliti neki letak ili organizirati školsku kampanju. A za desert nije bio obavezan, ali kao što je uvijek slučaj sa desertom, desert je neodoljiv
i onda oni odabiru sve tri aktivnosti, jer one su zapravo vrlo kratke, na primjer izrada mima ili napravite superheroja koji se bori protiv plastičnog zagađenja ili napravite poster. Dakle, to su kratke aktivnosti koje su učenicima zanimljive, a kojima zapravo zaokružuju sve ono što su dotad naučili. Ali evo, imaju opciju da ne odaberu ni jedan od ovih zadataka. Ovi jelovnici zapravo spadaju u grafičke organizatore uz izborne ploče i liste, takozvani choice boards ili playlist na engleskom, koje su vrlo popularne i ja ih jako volim zato što mi omogućuju da učenike stavljam u ulogu da donose odluke. I te odluke onda nisu odluke koje se odnose samo na to, na primjer, koji će predložak prezentacije izabrati, nego su to puno, puno snažnije, puno važnije odluke koje se tiču samog procesa učenja, koje se tiču izbora strategija učenja, materijala koje će koristiti, tempo kojim će učiti, redoslijed kojim će aktivnosti rješavati, a također i odabir završnog proizvoda kojim će oni pokazati svoje znanje, što su naučili. To ni u kom slučaju ne znači da učitelj je sada nepotreban, upravo suprotno. Učitelj je zapravo glavni donositelj odluka. On određuje koje ishode učenja učenici trebaju ostvariti i prati da učenici ostvare te ishode, a kojim putem će doći do tih ishoda prepušta svakom učeniku. Jer time učenici zapravo uče na samoregulirani način, odnosno razvijaju vještine samoregulacije, ali uvijek uz podršku učitelja, jer učitelj je taj koji prilagođava učenicima način na koji oni dolaze do svog cilja. Omiljeni grafički organizatori su izborne ploče i zapravo ih stalno koristim kad god je to moguće. I učenicima onda pripremim nekoliko mogućnosti da si odaberu. Evo, ovo je jedan primjer koji sam napravila u Google Slides i imaju 8 različitih alata koje mogu koristiti za prikaz rezultata istraživanja. Oni odabiru jedan, ali mogu odabrati ovaj srednji gdje piše free choice. Znači, to je njima na odabir da oni odaberu neki svoj, jer možda znaju više, možda znaju neki koji ja ne znam. Ja mogu reći da na početku kad učenike, kad im predstavim ovaj način rada, rijetki su oni koji se usude predložiti svoj rad, svoj neki alat. Zato što vrlo često im nedostaje samopouzdanja da oni mogu nešto odabrati što nije njihova učiteljica, nastavnica predložila. Znači, na početku će biti, najčešće će učenici uzeti sve ovo što, nešto od ovog što sam ja predložila, ali s vremenom onda postaju puno sigurniji u svoj odabir i predlažu svoje materijale, što je nama i cilj. Želimo ih potaknuti da iskoriste i ono što koriste i u svakodnevnom životu, da to koriste onda i u školi. Ta izborna ploča može izgledati zapravo kao jedna ona ploča za igru križić-kružić, pa na ovoj ploči sam pripremila različite strategije učenja jezika i učenja vokabulara i učenici moraju odabrati tri vodoravno, tri ili tri okomito ili tri dijagonalno. Te izborne ploče ne moraju izgledati baš ovako, mogu biti drugačije. Na primjer, ova za izradu tutorijala je u obliku košnice, a mogu izgledati bilo kako drugačije, ali ono što je važno je da je na tim pločama zapravo još jedna dodatna vrijednost, da imaju više od samog izbora. Ja, kao što vidite, tu su različite boje, ali svaka boja nešto znači. Znači, onaj koji je više vizualni tip će možda uzeti plavu boju pa će pripremiti neki poster. Onaj koji želi pisati će uzeti ovaj prijedlog tamno-plavi za pisanje nekog bloga. Onaj koji želi crtati će uzeti žuto.
i to uopće nije potrebno učenicima reći, dovoljno im je samo predstaviti ovaj izbor, oni će odmah naći ono što njima najbolje odgovara. Ovo je konkretna jedna ploča koja je koju sam napravila za početak školske godine ili za početak projekta gdje se učenici moraju predstaviti. Ili ovaj prijedlog je da su svi ove kućice žute, žute kućice su jednostavni alati, a plave kućice su izazovni, teži. Znači, sad im kažemo, možete odabrati ove od najlakših prema najtežih, pa sami odaberu i pokazuju koliko su spremni uložiti svog rada da bi se predstavili u ovom konkretnom primjeru. Ili Bloomova taksonomija, ako želite, možete i tako napraviti kao što je ovaj primjer za nacionalne parkove, možete po razinama mišljenja pripremiti različite aktivnosti, onda učenici odabiru jednu aktivnost iz prvog i jednu aktivnost iz drugog reda. A kad već govorimo o Bloomu, možete iskoristiti i bilo koju sliku, kao što je na primjer ova s Pixabaya, za cvjetnu izbornu ploču. Tu se, evo, učenici, ovo što je žuto, to je obavezno, tu počinju, zatim plave latice mogu odabrati što žele, ja im mogu reći recimo dvije su obavezne, a zeleno lišće je ili, to će biti završni proizvod koji će oni odabrati, ili će pisati o životinjama ili o biljkama koje su ugrožene, a također mogu dodati još jednu lijepu zaljevaču i sa različitim alatima koji im mogu pomoći pri odabiru prikaza njihovog završnog rada. Ili Bitmoji Classroom, vrlo popularan danas među učiteljima, kao jedna ploča na Google Slides, na koju isto tako možete staviti različite aktivnosti, različite zadatke koje učenici onda moraju riješiti. To je isto nešto što koristim za različite aktivnosti i pokazalo se da učenici to jako vole i blisko im je nekako. I ja mislim da je nekako imamo danas pomoću te digitalne tehnologije toliko različitih načina na koji učenici mogu pokazati što su naučili. Ne mora to biti samo prezentacija, ne mora to biti samo sastavak, to može biti bilo što, može biti izrada escape rooma, igre neke, e-knjige, videa, animiranog videa, brojne su mogućnosti da bismo učenicima to potaknuli ih da svoje znanje pokažu na način na koji njima najbolje odgovara. A naravno i mi imamo brojne digitalne alate kojima bismo mogli provjeriti njihovo znanje. Jedan od takvih koji moji učenici jako vole je Quizlet Live. Ne znam jesu li ga igrali već, mi ćemo to danas napraviti ovdje uživo. Ja sam ga igrala sa učenicima i online i uživo. I tu je uvijek bilo 30 sudionika, do 30. Sada vas ima, koliko mi se čini, oko 150-60, pa ćemo probati i vidjeti, kažu u Quizletu da može. No prije nego što vas pozovem u svoj kviz, koji će biti o životinjama na engleskom, nije teško, vjerujte mi. Prije bih vam onda samo rekla kako se to igra, ako još niste igrali. Quizlet Live je dakle jedan alat u kojem nakon što se svi pridružite u pomoću koda, taj sustav vas grupira u različite timove. Timovi su od 3 ili 4 igrača, ovisno koliko ima sudionika. I nakon toga svi sudionici imaju isto pitanje. Recimo ovaj tim dupini, sad na ovom slajdu vidite da imaju pitanje kako se kaže ova velika zgrada, visoka zgrada, a ovo dolje što vidite to su rješenja koja se nalaze na mobitelima, laptopima, tabletima igrača. I kao što vidite svaki igrač ima različita rješenja, samo igrač C ima točno rješenje. Dakle, ako igrač C, ako svi igrači dobro razmisle i zatim igrač C
odabere točan odgovor, dobiva se bod. Međutim, ako se ne zna ili se ne razmišlja ili se brzo žuri se, onda recimo član B, odnosno igrač B, klikne ovaj krivi odgovor, onda to znači da se svi rezultati koji su do tada bili skupljeni gube i cijeli tim se vraća na početak, što je za nas učitelje izvrsno, jer oni opet prolaze sve te aktivnosti, sve ponavljaju, jer svaki put kad krivo riješe, oni dobiju objašnjenje, odnosno točan odgovor, dakle uče za vrijeme igranja ovog kviza i to je ono što mi želimo. Dakle, angažirani su vrlo, vrlo aktivni su u tome i žele pobijediti, pa ćemo onda sada mi isprobati jedan kviz. Još bih ja samo rekla da sam pripremila kviz od 20 pitanja, ali vi ćete ih imati samo 12 i oni su nasumice odabrani, nisu uvijek svi, ali evo, nakon što recimo odigramo to u razredu, ja im onda podijelim poveznicu pa oni mogu to vježbati u Quizletu, ne kao Quizlet Live, nego kao kartice, kao mogu slušati, zapisivati i tako. Jeste li spremni? Ja ne vidim što pišete, ali vjerujem da je Domagoj već podijelio ovu poveznicu. Domagoj, jeste li? Je, podijeljena je poveznica. Nadam se da su se kolege priključili. Evo, i ja ću onda sada otići u svoj Quizlet i vi još ne možete, niste dobili ovu kod koji trebate dobiti. Ja ću sada započeti i sad će mi se pojaviti kod. Evo ga, kod je 333083, pa vas molim da se uključite. A ja ću vidjeti odmah ko je. Evo, Žaklina nam je došla, Sanja, Rehana, pozdrav svima, pozdrav, lijepo vas je vidjeti ovdje u Quizletu, kako ste brzi, svaka čast. Evo ovdje je i QR kod, ako neko želi, pridružite se, ima nas 3940, ajmo još. I onda kad počnemo, onda se nećete, nažalost, moći pridružiti. Dakle, 43 doma, koliko nas ima sada u... Ima nas oko 150, tako da evo možda da pričekamo još... Sad ja ne čujem jer mi svira muzika. Da, evo možda da pričekamo još sekundu dvije pa da vidimo koliko će nam se ljudi pridružiti. Ako ne, mislim da možemo i krenuti. Ja, glazba se može isključiti, ali ja nisam. Ja ne znam je li vi sad čujete glazbu ili ne. Uglavnom, sada nas je 53. Mm-hmm. Ja ću tu sad vidjeti samo gdje mi je chat. Chat. Evo, tu je. Trebaju pin. Evo, no, nadam se da su svi. Evo, Mihovil preporuča da svi, Mihovil je to već igrao sa mnom. Sada valjda mogu ovo zatvoriti. Dobro, jesam. Pa ti se vam 149, vidim, 56, 57, ajde još ćemo malo pričekati i onda možemo krenuti. Pa vi koji niste uspjeli ili ne možete, možda ste u razredu i pa ne možete, nije problem. Vi možete gledati onda na mom ekranu što se događa. Znači, mi ćemo vidjeti sve timove i kako oni napreduju, ali nećemo vidjeti naravno što se događa na njihovim mobitelima i oni neće moći se međusobno dogovarati jer su udaljeni. Evo, ja ću onda sada započeti igru sa 61 igračem. Sada vidite u kojem se timu, ima vas po četvoro ili troje.
I možemo, ako učenici nisu zadovoljni, možemo promiješati timove, ali sad nećemo. I sada ćemo započeti igru. Evo, da vidimo. Mary se diskonektirala. Evo ga, svi su spremni, idemo. Evo, Mustangzi već idu, orke, bizoni, bravo. Pazite, pazite, nemojte stiskati brzo. Oksen, ajmo, dva, evo, već su nam tu na dva. O, neki su na četiri, ali ga, opa, Lions, lavovi su na sedam, bravo, Lioni. Evo, malo ću to screenshotati. Da vidimo, sedam, lavovi nam još razmišljaju, to je dobro, nemojte brzati. Teško je, znam, igrala sam i ja to puno puta, a i vidim kad učenici igraju. U Sharks nam idu naprijed, Pume, Morsi psi. Lavovi su nam nekako ostali na sedam, Pume na devet, još samo tri, ajmo Pume. I Raže još sustižu, morski psi, evo nas na 11 Pume, bravo, evo, imamo pobjednike, Alen, Nives, Žaklina i Ivana, bravo. I naravno, da vidimo, to sad možemo onda naći i statistiku, možemo vidjeti kako su igrali, a možemo i opet odigrati igru. Mi sad nećemo to odigrati, ali nadam se da vam se svidjelo i da ćete možda ovu igru napraviti u razredu. Kao što vidite, bravo pobjednici, tako je. Da, kaže Ivana, uopće nije imala ponuđene točne odgovore. Tako je, neki igrači neće imati ponuđene točne odgovore jer samo je jedan točan odgovor i onda samo taj jedan igrač ima točan odgovor. Znači morate dobro znati. Ja čak i kad sam u razredu nastojim da oni ne sjede jedni kraj drugog, pogotovo sad u socijalnoj distanci, ali onda nekako uvijek oni žele biti jedan kraj drugoga, pa onda imati uvid u mobitel. Ali naravno, online je to nemoguće, jednostavno nemoguće. Evo, to je zbilja jedna jako zgodna igra. I jako dobra za učenje. Jako koristim za učenje vokabulara i učenici to vole. Evo, ja ću sad ići dalje na moju prezentaciju. I sada bih još s vama, samo malo moram prvo ugasiti ovaj Quizlet jer mi glas pasvira, ne znam je li vi čujete. I sad za kraj imam još jedan zgodan alat za vas u koji ću vas pozvati da sudjelujete i da odgovorite na ovo pitanje što biste željeli znati o digitalnoj tehnologiji i e-twinningu. Alat je odličan jer ne zahtjeva registraciju, a vrlo lako se može pisati. Do 100 različitih objekata se može pisati, a pod objekte se računaju ovi post-it papirići koje ovdje vidite na ekranu, ali ako crtate i pišete, onda možete koliko god puta želite. Kada budete dobili link koji će doma koji podijeliti, važno je da kliknete ovaj guest access, dakle da ne idete na sign in, na registraciju, to nije potrebno i ja to izbjegavam i za svoje učenike, ali za pa tako idete svakako na guest i nakon toga će vas pitati da unesete svoje ime, unesite molim vas svoje ime i može samo ime, ne treba prezime, i pa ću vam pokazati kako to izgleda kad imate ime.
Dakle, pitanje je što bi se željeli znati o digitalnoj tehnologiji i e-twinningu, pa evo, pomognite nam da pripremamo nove webinare, nove tutoriale koje ćemo s vama dijeliti u ambasadorskoj grupi, a pozivam vas da se spojite na bit.ly/ploča, Domagoj je sigurno već to podijelio ovaj link s vama i ja ću sad otići u taj board, na tu ploču. Ja ću se ovdje samo spojiti gdje sam registrirana, tako da mogu odmah gledati. Evo, već vidim da vas je 35 unutra, pa vi ste sjajni, bravo, bravo. Evo, napravit ću jedan screenshot. Vi ste stvarno fenomenalni. I vidite kako to izgleda. Znači, ja vidim ko je ovdje. Vidite, ovo je moja ploča koju sam ja napravila. Ja sam registrirana, pa ja zato imam više ovih ikona koje mogu koristiti. Vi ih imate manje kad ste samo sudionici. I ovo je isto tako besplatna verzija, pa onda nemam baš sve mogućnosti, ali imam izvrsne mogućnosti za uključivanje učenika da mi kažu svoje mišljenje, da napišu nešto. Oni jako vole crtati, čak i moji maturanti. Evo, imamo jednog aviončića i veselimo se tom aviončiću uskoro nakon što ove okolnosti prestanu biti ovakve takve jesu. Dakle, tu sad onda možemo i povećavati i smanjivati i možete pisati. Dakle, neki su uzeli ono kao za komentar bijele listiće, a vi koji ste uzeli one listiće u boji imate sad mogućnost i nekih boja, evo nam i srca nam stižu aviončići, vidite kako se vidi tko što piše, znači sve to se vidi i poslije isto tako ja mogu vidjeti što su oni pisali. Ploča je ogromna, možete ići, možete pisati bilo gdje. Nekad, da budem iskrena, mi zašaraju. Ja im kažem, to su recimo maturanti, kažem im da mogu crtati ako žele, jer jednostavno moraju i učenici imati tu mogućnost da možda neke svoje ideje izraze na jedan drugačiji način. I tako, nekad bude sve i šarano, pa ja onda to obrišem, a nekad stvarno, ali bude zbilja jako, jako lijepo reagiraju, pišu svoje odgovore. I ovo je jako, jako važno, kao i ona prva ploča, da učenicima svima damo mogućnost da izraze svoje mišljenje, jer u razredu to uvijek ne možemo. Ovako ovaj concept board možemo koristiti i u razredu kad smo na socijalnoj distanci, a možemo koristiti i kad smo online ili u mješovitoj. Evo, HyperDocs, neko nam je pisao. E, može, HyperDocs, ja jako volim HyperDocs, možemo o tome napraviti jedan webinar. Evo, hvala vam, sad vas ima 54 i još više, znači 60, oko vas 60. Vidite ovdje da piše 54 objekta imamo, znači imali bi dosta u toj besplatnoj verziji mogućnosti da napišete. Nije mi do sada, koliko god koristim tu ploču, nije mi nikad nedostajalo mjesta, a da mi nedostane mjesta, ja bih onda otvorila jednu novu ploču jer možete napraviti neograničen broj ploča. Izvrstan je alat i evo, drago mi je da ste se ovdje pridružili. Evo, sad ću malo još odzumirati da vidite kako to izgleda. Evo. Pa to je prekrasno. Nadam se da uživate isto kao i ja. Evo, hvala vam puno. I vraćam se sada na prezentaciju. To je, evo, bilo sve od mene. Hvala vam puno na aktivnom sudjelovanju. To je važno i za učenike da uvijek budu aktivno uključeni. Hvala vam, bilo mi je izuzetno drago i veliko zadovoljstvo biti ovdje s nama.
doma koji možda još imamo 4 minute, pa ako ima pitanja... Taman sam htio staviti pitanje. Bilo je jedno pitanje u chatu. Da li ste koristili za one ploče gdje onda učenici mogu odabrati koje alate koristiti? Da li ste koristili neki digitalni alat da bi te ploče izradili? Za te ploče sam koristila, najprije sam počela sa, napravila sam si sama tablicu u Microsoft Word alatu, ovaj običan Microsoft Word, a onda sam sad u zadnje vrijeme sam otkrila Google Slides i sad stalno koristim Google Slides. Mogu staviti bilo koju pozadinu, bilo koje elemente stavljati na to i poveznice, dodavati više različitih slajdova i tako da mi je to jako zgodno. Kao, i mislim da se isto može i u bilo kojem i u PowerPointu isto tako napraviti. Ali može biti, evo sad sam radila i Geniali, ima i tamo choice board, to sad baš radim jedan choice board, istražujem kako je, nije još gotovo, ali sigurno ima i drugih alata gdje se to može napraviti. Dakle, ne postoji, osim na Genialiju, ne postoji neka špranca koju sad uzmete, nego si vi sami organizirate kako vama to paše.